Evo, dobro jutro svima i hvala vam što ste došli. Dakle, znam da danas je u Hrvatskom saboru jedna rasprava puno zanimljivija i zabavnija za naše društvo. Međutim, u zavjetrini svih tih svakodnevnih tema mi imamo ljude od krvi i mesa koji, evo, jednako kao i vi, žive, egzistiraju, rade u sustavima koji mogu biti bolji i evo naš je zadatak zapravo pokušati na ovom području autoškola učiniti sve ono što u našoj faktički moći je. Dakle, sami naslov u pozivu ove presice jest jesu li autoškole jedan oblik kukavičijeg jaja ili jedan oblik zapravo sigurnosnog stupa društva. Kukavičije jaje iz dimenzije što autoškole plutaju bespućima različitih ministarstava. Dakle, mi u Dalmaciji kažemo 100 baba kila vodite. Samim time, pitanje je čija je odgovornost za stanje u kojem se nalaze i instruktori, i predavači, i vlasnici, a prije svih njih i sami kandidati. Ili su zapravo jedan oblik sigurnosnog stupa obzirom da za volanima svi smo mi potencijalne ubojice ili potencijalne žrtve. Ovisno iz koje dimenzije, dakle, sve to skupa promatra. Ono što bih još u ovom dijelu zapravo istaknuo jest da autoškole, obzirom da su odgojno, a i obrazovne ustanove, jedine su od onih kao takve koje plaćaju ili se nalaze u sustavu samoga PDV-a. Što s jedne strane realno podiže određenu cijenu koštanja autoškole samim kandidatima. Obzirom da mi živimo opet u našoj Hrvatskoj u kojoj je i ono nemoguće moguće, što ćete vidjeti naravno od strane ljudi kojima je ova djelatnost kruh svagdašnji. Koje je rješenje? Je li rješenje da autoškole budu pod kapom određenog ministarstva? Ne znam. Međutim, ono što sigurno znam jest da ovakvo stanje u budućnosti, već da ono danas je daleko od dobroga, a u budućnosti bojim se što će nam donijeti. Jer riječ je direktno, dakle direktno o ljudskim životima i o svemu onome o čemu mi čitamo slugom u crnim kronikama. Sad ću prepustiti, dakle, riječ ljudima koji dolaze iz ove djelatnosti, dakle, i Ivanu i Dejanu. Dobar dan svima, moje ime je Dejan Šipov. Kao što je gospodin Kujundžić naglasio, stanje u djelatnosti obuke vozača je neodrživo. O tome dovoljno govori podatak da je u zadnjih godinu dana 10% ljudi izašlo iz struke. Dakle, kvalificiranih ljudi jednostavno više ne mogu se zadržati u toj struci iz, evo, nama je poznato kojih razloga. Htio bih naglasiti samo da smo mi do 1.1.2018. godine imali jedan sustav koji je funkcionirao i onda u jednom trenutku iz određenih razloga maknut. Ono što bih još htio naglasiti je da ovdje ne želimo govoriti o cijenama autoškola, niti se zalažemo za cijene autoškola, nego se zalažemo za uređivanje minimalne cijene nastavnog sata za predavača, za instruktora. Ono što bih još samo htio naglasiti, volio bih da ljudi ne shvate ovo kao neki pritisak. Svjesni smo situacije ekonomske, dakle, još jednom ponavljam, ono za što se zalažemo je cijena, minimalna cijena nastavnog sata. Zahvaljujem. Dobar dan, ja sam Ivan. Radim u jednoj zagrebačkoj autoškoli. Znači, naše satnice se kreću od 28 do 40 kuna sat, što je žalosno. S tim da nam je svaki dan kad radimo glava u torbi cijelo vrijeme. Što se tiče rada instruktora, je katastrofalna i molim vas da se nešto poduzme u vezi toga, jer sve manje i manje nas je. Eto, to bih htio samo reći za instruktore, hvala. Ja ću se dotaknuti ovog problema koji su istaknuli, dakle, vidjeli ste koja je cijena rada, toliko student imaju preko student servisa, radi se o ljudima koji
negdje oko 50 do 60 tisuća ljudi izađe kao polaznik autoškola sa vozačkom dozvolom na ceste. I to utječe na sigurnost sviju nas. Ako kvalitetni ljudi zbog niske cijene rada odu iz te struke, znamo da će se srušiti i kvaliteta samih onih polaznika, dakle, koji su položili, dobili vozačku dozvolu. A da tu ima nečega, govori i činjenica, dakle, ovo su službeni podaci, povećanje ukupnog broja prometnih nesreća u 2021. godini za 20,05%, povećanje broja teških prometnih nesreća za 10,7%, povećanje broja nesreća s poginulima za 22,9%, povećanje broja nesreća s teško ozlijeđenima za 21,5%, povećanje broja prometnih nesreća s materijalnom štetom za 21,4%, a sve u odnosu na prethodnu godinu. Naravno, nisu razlozi povećanja ovo, ali ovo je sigurno jedan od razloga. Imamo tu i problema, dakle, i sa kažnjavanjem, dakle, nekih prometnih prekršaja, posebno prekoračenja brzine, možda bi trebalo i tu nešto poraditi, vidjeti što naša policija, Ministarstvo unutarnjih poslova može napraviti, ali ne možemo isključiti da i ovaj moment gdje kvalitetni instruktori odlaze u neke druge, ne idu iz škole u školu, nego odlaze negdje drugdje raditi jer su cijene rada nikakve. Sigurno i to ima utjecaja na povećanje broja prometnih nesreća i kao što je Ante rekao, ovo je pitanje, ne znam, rekla mi je naša Sanja, kaže, šalju neki novinari, kaže, pa jeste li vi normalni, danas je tema obuka Ukrajinaca, vi raspravljate o autoškolama, da, ali ovo je pitanje sigurnosti naših građana, a oko ove teme sigurno će biti ovaj pitanje. Tako da, evo, to je toliko od nas što se tiče ove teme, ako ima nešto, mislim da smo bili kratki, da smo upozorili na ključni problem, a to je cijena rada i pitanje nadležnosti, dakle, ovih autoškola.